kao mistične kamene oznake jedinstvenog pogrebnog kulta, mirila nam prenose običaje i vjerovanja cijele jedne nestale generacije. Poslala sam ti fotku simbola i pin s lokacijom, to vam je usput. I video isto, molim. S čim se baviš? Pišem knjigu. A ko će je čitati? I tako mirilo postaje pokojnikov novi dom. Postaje počivalište duše. Mjesto gdje duša napokon nalazi mir. Nije zarazno. Kad ne znaš di bi, pogledaš okolo, uvijek negdje ima znak. Samo treba gledati.